U nastavku razgovaramo o situaciji u kojoj se cijela Evropa našla nakon ruske agresije na Ukrajinu. Posljedice koje u prvom redu Evropa osjeća su uglavnom u ovom trenutku energetske i ekonomske. O tome razgovaramo sa Zoranom Andročecom, predstavnikom Ingredet, udruženja hrvatskih tvrtki koje djeluju u Njemačkoj. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar večer, hvala vam lijepo na pozivu. Gospodin Andročec, kakva je situacija trenutno u Njemačkoj iz perspektive poduzetnika? Pitam to zato što, recimo, agencijske vijesti često stižu o tome kako desni radikali u okviru AfD-a organiziraju prosjede proruske, kako se pokušava širiti nervoza među građanima itd. Kako razmišljaju o svemu ovome trenutno tvrtke, gospodarstvenici? Nemam baš puno vremena se baviti visokom politikom njemačkom, niti federalnim uređenjem, nego se borimo za svakog svog radnika i održavanje ugovora. Situacija sa inflacijom, stagnacijom se prelijeva na financije, ima sve manje novaca za naše ugovore, dobivamo sve kraće ugovore, plaćamo kraljevski naše ljude i kraljevski ih tretiramo da održimo ovu razinu prometa u Njemačkoj. Koliko je hrvatskih tvrtki, koliko je hrvatskih radnika, koliki obrte kapitala, kako bismo to mogli poskicati? U našoj grupaciji je 2000 ljudi, izvan naše grupacije možda 10 puta više. To je sve dosta reprezentativno. Dobri su to radnici za njemačku industriju i sad u raznim dijelovima njemačke industrije imamo pad, a u nekima veliki rast. Recimo, ajmo prvo optimistično, gdje rast se vidi? Rast je u procesnoj industriji, u kemijskoj industriji, dakle sve ono što je u farmaceutskoj industriji, sve ono što je potrebno vratiti u Njemačku i što Njemačka ubrzano sad radi na izgradnji svojih kapaciteta, naravno i na nove automobilskoj industriji sa elektroautomobilima, na pogonima i Tesle i Amazona radimo mi. Kad kažete mi, mislite na hrvatske tvrtke ili na... I hrvatske tvrtke i naše tvrtke u udruženju. To su, dakle, možda nekome se čini moje inzistiranje nebitnim, ali dakle, iz perspektive hrvatskog gospodarstva, to nisu građani Hrvatske koji su otišli sami, našli posao tamo, to su gospodarski subjekti iz Hrvatske. To su sve nesamostalne podružnice hrvatskih tvrtki sa sjedištem u Hrvatskoj. Dakle, mi nismo osnivali njemačke tvrtke, mi nismo povukli radnike na trajni rad vani, nego ih rotiramo po raznim zemljama, odmaramo u Hrvatskoj, upotrebljavamo ovdje, dakle, i gledamo gdje je bolji posao. Malo smo u Hrvatskoj, malo smo u Njemačkoj, malo smo negdje drugdje. Što donosi li i kakvu priliku ovakav zaokret Njemačke za hrvatske tvrtke koje tamo djeluju? Mi vidimo veliku šansu da ako hrvatska vlada bude prosvjećena i održi jedan dobar okvir za tvrtke, privuče strane tvrtke sa poreznim privilegijama i jamči cijenu energije i cijenu rada ovdje, da privuče upravo ono što se sada događa u Turskoj, ogromne njemačke investicije. Njemačka hoće popuniti na svojoj periferiji, u budućoj provinciji Hrvatskoj, u toj perifernom području sa istočnom Europom, nešto što je održivo u smislu transportnih troškova, u smislu dohvatljivosti produkata i hrvatska vlada može ponuditi puno. Kažete, ako bude prosvjećena, malo prije premijer Plenković imao jednosatnu konferenciju gdje je objašnjavao da on smatra da je on već sve napravio što bi trebalo napraviti. Što je to, je li to tako? I ako nije, što još nedostaje? Pa prosvjećenje vežem sa pojmom svjetla. Svjetla sa pojmom inženjera. Onoliko koliko hrvatska vlada ima inženjera, toliko će to svjetliti. Nisam siguran da je puno inženjera u vladi. Nula. Nakon hapšenja Darka Horvata imamo nula inženjera u vladi. Dobro. Više inženjera bi onda po vašem mišljenju donijelo... Ovo je jedno poduzeće koje ima inženjerski veliki sektor, koje je javna uprava sa javnim poduzećima tehničkog karaktera i tu treba inženjeri voditi tu priču, struka. Ono što bi takva vlada ili takav zaokret u pristupu vladi u praksi trebao ponuditi, ako možemo to objasniti gledateljima, njemačkim investitorima, koji bi se onda odlučili osloniti baš na Hrvatsku u kontekstu održive, kako da to kažem, komplementarne industrije Njemačkoj koja više očito nije baš prihvatljiva na drugom kraju svijeta s obzirom na ove potrese. Kako bi izgledala ti potezi konkretne vlade? Dakle, vrlo konkretno, mi smo već izgradili pogone kao privatne tvrtke
u sjevernoj Hrvatskoj, sve do Slavonskog Broda, koji servisiraju njemačku industriju. Za prijeći u viši segment je potrebno da hrvatska vlada, HBOR i ostale institucije financijski stanu iza nas i da jamče naše poslovanje vani. I potaknu ovdje produkciju. Ne može biti da evropski fondovi se troše na, na nešto što nije investicija. Mi očekujemo zapravo da se gospodarski subjekti kao oni koji vuku cijelo društvo naprijed podrže, a onda će i ljudi ostati ovdje i kreirat ćemo radna mjesta za, za buduće generacije. Kad kažete izgradili smo pogone koji servisiraju njemačku industriju, kakvi su to pogoni, gdje su i na koji način i koga servisiraju? Dakle, njemačka industrija u smislu metalne elektroindustrije, strojarske, imamo male, srednje i velike pogone koji proizvode metalne produkte, servisiraju strojeve, dopunjuju elektrouređaje i šalju ih natrag u Njemačku. Za partnere tipa? Za partnere tipa Siemens, za partnere, Amazon, dakle za velike njemačke industrije. Rekli ste dakle treba sad još podrška vlade da bi to otišlo korak dalje. Kada bi se otišlo korak dalje, što bi to značilo za tvrtke članice vaše grupacije? Pa mi gledamo efekte za cijelu Hrvatsku. Okay, može tako. A cijela priča kreće od tehničkog obrazovanja u školi, što mora napraviti vlada, od socijalnog i poreznog okvira, što je u nadležnosti vlade. Naše je da nađemo i izvedemo posao i onda se cijela Hrvatska može razvijati, urbanizirati na jedan drugi način. Ali mislite li vi da ćete biti u stanju naći, recimo, dovoljno radnika, moram to tako reći, koji će biti spremni raditi te poslove u Hrvatskoj ako vlada odradi svoj dio priče? Naravno. Mi smo usred Europe, imamo dobre pokazatelje da to možemo napraviti. Ova kriza će osloboditi jedan dio radnika koji su otišli u zapadnu Europu pa se mogu vratiti djelomično i kući i u naša poduzeća, a pogotovo ovaj model i za slanje. Mi dajemo maksimalni neto radnicima koji rade vani između 3-4 tisuće eura za po mjesecu, to je vrlo stimulativni paket. Međutim, mnogi sindikati su se bunili upravo protiv ovog modela izaslanih radnika, tvrdeći da su često izigrani radnici na način da neto dobiju njemački, ali da mirovinska prava ostvare po hrvatskoj matematici. Je li to tako i dalje? To je taj dio nedostatka modela. Kompenziramo sa drugim i trećim stupom i raznim paketima osiguranja kojima će ljudi i onako siromašni prvi stup nadopuniti za budućnost. Govorili smo sada o onome što redefiniranje njemačkog gospodarstva donosi kao priliku hrvatskim tvrtkama. A što, čega se bojite, ako to tako mogu reći, vezano za onaj drugi segment njemačkog gospodarstva koji usporava? Da, mi smo trabant, to jest satelit njemačke i austrijske ekonomije i Italije, dakle tamo plasiramo većinu svojih usluga i proizvoda. Ako njima pođe po loše, onda će i mi ćemo osjetiti taj dio krize. U lošoj priči dobra stvar je da imamo malo industrije. Naša emisija je malo industrije, pa smo manje izloženi nego drugi veći sateliti tipa Češka, Slovačka, Mađarska i Poljska. Ali udar na nas bi mogao izgledati kako? Na naše gospodarstvo, odnosno na vas, pa onda i na sve one koji se nadovezuju na vas ovdje u Hrvatskoj. Dakle, može biti da će nas zahvatiti val stečajeva njemačkih poduzeća ili austrijskih poduzeća, da ćemo izgubiti novac, da će radnici se vratiti na tržište rada. Sve to su neki ciklički udari koje mi preživimo i uvijek se oporavimo. Međutim, problemi će ostati u našim bilancama, koliko novaca ćemo mi unijeti u Hrvatsku, ne bi li tu se razvijali dalje i napravili investicijske projekte i radili dalje hale i proizvodili neke proizvode iz Hrvatske za van. Jesu li u ovom trenutku tvrtke članice vaše grupacije već
dovoljno jake da u slučaju recimo poremećaja na njemačkom tržištu samostalno mogu tražiti poslove na nekim drugim tržištima, ili smo mi kao trabant ili vi kao trabant njemačkog gospodarstva čvrsto vezani sa njihovom sudbinom? Ne, pa nama je već, kad se pogledaju strukture naših članica, više od polovica je u nekim trećim zemljama, od Amerike pa do Skandinavije, do Beneluksa. Dosta agilno, fleksibilno reagiraju naše članice na ove podražaje s tržišta. Zamolit ću vas da ipak iz prvog reda u najmanju ruku iz Njemačke mi kažete kakve su tamošnja sada očekivanja poduzetnika za koje se nekako očekuje da su najbolje informirani ili barem bolje informirani nego građani vezano za energetske izazove koje donosi ova jesen. Je li to nešto što bi moglo izazvati poremećaj, čak i ako sve drugo bude stabilno, naprosto po pitanju količine dostupnih energenata njemačkim kompanijama ili cijene? Ozbiljne zemlje se razvijaju ozbiljne scenarije, od blackouta pa do normalizacije odnosa. Dakle, mi se pripremamo po svim parametrima i za blackout, a i za nastavak proizvodnje možda i jače nego prije. Blackout, o kojem se ovdje više čita ovako u rubrici zanimljivosti svijeta, je nešto što je ozbiljna tema u zapadnim zemljama, odnosno pitanje eventualno potpunog energetskog kolapsa koji bi mogao potrajati nekoliko sati ili nekoliko dana, a u društvima koja su visoko ovisna o energentima bi mogao izazvati potrese, kažu neki, drugi kažu zapadna Europa je naprosto razmažena, za razliku od nas koji pamtimo redukcije iz 80-ih, a nažalost neki dijelovi Hrvatske koji su bili direktno na fronti i iz 90-ih. Da, naši građani su doživjeli godine mraka, kad se sjetim Splita, Zadra i situacije u Dalmaciji. U novinama je bio raspored redukcije u Zagrebu koji se mogu pročitati. Da, dakle, naravno da su to novi šokovi na koje ljudi još nisu se navikli. Na šokove se ljudi naviknu i prilagode. Dakle, Europa će ovo preživjeti. Mogu ovo sada čitati kao jedan optimizam, ipak na kraju vaš... Po definiciji moramo biti optimisti. Dobro. A koliko umjereno ili ekstenzivno ste optimistični u ovom trenutku? Umjereni optimist. Pitate se hoće li hrvatska vlada biti dovoljno prosvjetljena. Kad gledate kako se recimo njemačka vlada u ovom trenutku postavlja, Njemci su imali smjenu vlasti neposredno uoči ovoga rata. Kako doživljavate njihovu spretnost, odnosno sposobnost da se prilagode ovim šokovima? Pa, njemački su politički ciklusi izloženi čestim izborima, pa je onda dobar dio mjera išao ne na adresiranje onog što je uzrok ove krize, nego na posljedice, na socijalne pakete, na novac iz helikoptera. Njemačka je napravila par krivih koraka, dakle isključujući svoje atomske centrale preko noći i izlažući se samo jednom dobavljaču. To kao i ja. Ja ne želim biti izložen jednom dobavljaču. Treba reaktivirati vlastitu generaciju električne energije i drugih energija, proizvodnju plina, proizvodnju nafte. Svega toga ima oko Njemačke i u Njemačkoj. U ovom trenutku, ako kažete na početku je bilo krivih koraka, kako sada ocjenjujete rad njemačke vlade? Njemačka se još uvijek bavi sama sobom. Ne znam da li dobro korespondira sada sa ostalim evropskim partnerima, ali svakako je to jedna sila koja ne nestaje sa... Ono što kažu, Njemačka je prevelika za Europu, premala za svijet, a sad je svijet postao nešto veći, Europa nešto manja, ujedno i Njemačka nešto manja. Vidjet ćemo nove odnose. Puno hvala za danas. Za kraj možda još jednom ovaj podsjetnik. Kako ste rekli, koliko inženjera u vladi, toliko svjetla. Prvom prilikom ćemo pitati nekoga iz vlade za komentar ove dijagnoze. Puno hvala. Zoran Andročec, predsjednik Ingredet, udruženja hrvatskih tvrtki koje djeluju u Njemačkoj, bio je naš gost. Hvala lijepo.